države, je li to otišlo predaleko i padaju li teške riječi s obje strane? Teške riječi padaju. I to mi nikako nije drago. Nisam čovjek, pratite vjerojatno, neki me i osobno znate, pratite moj politički rad, koliko god mogu suzdržavam se od teških riječi. To nije moj stil. Ne volim takvu retoriku i takva retorika nikome ne donosi ništa dobro. Ali želim da bude potpuno jasna razlika između problematične retorike, koja je u stvari više na razini zabave i komentara i funkcioniranja. Ako Plenković donese odluku da neće surađivati sa predsjednikom Republike, s kojim mora po Ustavu surađivati u pitanjima koje se tiču obrane, sigurnosti i vanjskih poslova, u vrijeme kada nedaleko od Hrvatske imamo agresiju, e onda to ugrožava same temelje funkcioniranja države. I to je problem. Teške riječi ne volim, ne odobravam. I trebali bi se njih čuvati. Ali ne možete teška riječ, ako se baviš politikom, spriječiti da radiš onaj posao za koji su te građani izabrali i koji su uostalom sam prihvatio. Sam je prihvatio biti predsjednik vlade, sam je prihvatio voditi vladu u ustavnim okvirima koji su u Hrvatskoj zadani. E pa onda se mora tako ponašati. Dobro, ali iskreno, riječnik predsjednika Republike također nije prihvatio. Ajmo biti pa potpuno sam jasan po tom pitanju. Riječnik koji se u ovom trenutku koristi nije riječnik koji ja volim, koji ja želim i koji je u krajnjoj liniji u politici koristan. Ali nije tu samo jedna osoba koja ga koristi. Ja ću samo podsjetiti da se Plenković danas žali, plače i kuka, a ne tako davno je u Hrvatskom saboru jednog našeg kolegu nazvao panjem. E sad, ako ti možeš nekome reći panj i praviti se da je to prihvatljivo, onda kada dobiješ nazad takve riječi, nemoj plakati. Radi svoj posao kojeg si prihvatio i za što si uostalom položio prisegu. Gdje zapravo vi tu vidite rješenje? Zapravo država je taoc njihovih odnosa. Vidim rješenje u tome da Plenković shvati da ne može jednostrano prekinuti odluku sa drugim granama vlasti. Predsjednik Republike po Ustavu ima ovlasti, kao što sam rekao, u politikama koje su danas u vrijeme ratne krize izuzetno važne. Ponovit ću još jednom. Vanjski poslovi, obrana, sigurnost. Je rekao da će prekinuti takvu suradnju, mora objasniti na koji način će osigurati da država ide dalje. I da država, zbog takve odluke o prekidu suradnje, nema štetne posljedice. A to je Plenković. Dobro, treba li stati nekad na kraj tome? Dakle, to već ide predugo se to događa i sve su teže riječi padaju u stvari. To je pitanje koje trebate uputiti onima koji koriste takav riječnik zbog kojeg sad pitate mene. Da sam ja upotrijebio bilo koju od tih usporedbi, riječi ili uvreda, onda bi bilo sasvim legitimno da me pitate zašto sam to rekao i hoću li s time prestati. Ali ovo pitanje postavljate na krivu adresu. Hvala. Idemo nazad. Pa idemo ili još.